prema Ukrajini i uvlačenju u rat, kako to govori. Ništa, ja sam išao tražiti. Predsjednik Republike. U kojem dokumentu se radi. Danas sam sve, to je neka bilješka, obična bilješka koju je napisao neki službenik gdje su stavili tajno i sad je to tajna, velika je klasifikacija. Ne vem, gledajte o čemu se radi. Radi se o notornoj stvari, da ako imaš aktivnost, kojom što radiš? Prikupljaš naoružanje i obučavaš Ukrajinu da se bori protiv agresora na njenom teritoriju, Rusija, moraš nekako to što dovedeš u Njemačku ili u neke druge saveznice, odvesti u Ukrajinu. Neće ići, čime će ići? Dostavom? FedExom? DHL-om? Poštom? Smiju li članovi saborskog odbora za obranu biti upoznati sa sadržajem te bilješke? Bezvezari. Pa mislim, to bi bilo dovoljno opravdanje, to bi onda, ako bi oni bili upoznati s tim, svi, onda bi vjerojatno ne bi se mogli izvlačiti na to da ne znaju. Cijenjeni gospodine Hrstić, ne radi Milanović ovo radi klasificiranja obične bilješke. To rade iz političkog cilja. Ne žele pomoć žrtvi i žele uskraćivanje suglasnosti za participaciju Hrvatske u NSAT-u aktivnosti NATO-a, poslat poruku da nisu za zapad i nisu za žrtvu, nego su za Putinovu Rusiju, koja je agresor na Ukrajinu, koja već 2,5 godine krši međunarodno pravo, ubija desetke tisuća ljudi, ruši infrastrukturu jedne ogromne zemlje i civilne objekte. Čemu mi pričamo? Je li pismo gospodina Kundida, koje je pročitano na saborskom odboru za obranu, zapravo demistificiralo i tu bilješku klasificiranu o kojoj govorite, jer ako je Kundid to znao, a svejedno je napisao takvo pismo, znači li da je on sam relativizirao tu bilješku? Ne bi bilješku, uopće ne znam šta je, dakle oni su vam namjerno, pazite, oni su ostali bez ikakvih argumenta. Dakle, izađu van i lažu hrvatski narod da hrvatska vlada šalje vojnike u Ukrajinu, je li točno? Jeste svi bili pod dojmom da mi hoćemo poslati vojnike na istočni front? Jeste. Kad smo mi sad dokazali da lažu, sad su se ulovili neke zabilješke koje tamo ne čita Milanović, to čitaju ovi njegovi tamo atlatosi koji im onda to lifre, vidi. Ja im sad poručujem, nek mi zamisli jednu drugu misiju, bilo koju ili aktivnost, ako trebaš pomoć zemlji X, pa di ćeš imat časnike za vezu? Pa nećeš ih valjda imat u Australiji. Razumijete? Za par ljudi koji neće biti Hrvati, nego neki drugi, da bismo ono što se dostavi u Njemačku ili drugdje poslali u Ukrajinu, treba nekako to povezati. Uglavnom, sve skupa vam je to veliko politiziranje, sramotni pokušaj otimanja načelnika glavnog stožera sa rasprave na odboru za obranu, otimanja prozapadne orijentacije Hrvatske od hrvatskog naroda, svih nas koji imamo jasan smjer sve ove godine i služe da sebi stave nekakav mali kišobrani, suncobrani, tendu da kažu, eto, tu nešto ima, pa možda su i naši. Uglavnom, lažu vas ljudi. Milanović vas laže cijelo vrijeme, laže vam opozicija koja izmišlja razloga da ne ide, pokazujemo se kao slabašna, kilava, nikakva država koja je zadnja u Europi, koja ne bi trebala imati refleks potpore Ukrajine, ako slijedimo njegovu politiku. Dakle, oni su nas već osramotili u Europsku uniju prije 2 godine. Sad nas žele osramotiti pri NATO-u. Nažalost, u toj medijskoj konfuziji, koja traje ovdje već godinama, hrvatskim ljudima to na kraju ne bude jasno, lažu ovi, lažu oni. Ne lažu ovi i oni, laže vas Milanović, laže njegova cijela ekipa, lažu oni u Saboru koji će ga podržavati, ne želeći stati na stranu Zapada, NATO-a, Europske unije i Hrvatske, gdje smo usidrili prije 15 ili 11,5 godina čvrsto, nego nas hoće odvesti točno u poziciju, ono što sam rekao jučer, nakon predsjedništva HDZ-a, da ovi mogu reći u Moskvi, a to upišu tamo njihovim portalima, da imaju još jednoga među članicama Europskog unije NATO-a koji pjeva njihovu pjesmicu. I politička diktologa, da se Hrvatsku makne od tih zapadnih saveznika i da imaju jednoga od svojih kadrova na čelu neke zemlje koje sad vjerojatno podržavaju na ovaj način, jer im daju prostor, nemaju jednoga svoga. To je bitno. Gledajte ovako, ja mislim da je Zekanović pretjerao da se treba ispričati. Međutim, sad dolazimo do velikog međutim. Ovaj isti Milanović, kao je gospođu Orešković nazivao narikačom, kao i gospođu Kulu. Milanović, jednu uglednu vašu kolegicu,
sa jedne televizije s nacionalnom koncesijom nazivao kreštalicom. Kreštalicom. Da se zadržim na ženama. Ta isti Milanović, on je uglednu profesoricu i bivšu predsjednicu jedne od najviših institucija u Hrvatskoj nazvao priležnicom. Ja namjerno da ih štitim, osim Oreškovićka, ne spominjem imena tih žena. I sada mi se našla ekipica koja će za njega pogaziti međunarodni položaj Hrvatske, da bi skočila na Zekanovića, a mudro odšutiše narikanje, kreštanje i priležništvo. Dakle, licemjerje s kojom ljevica na cijelom političkom prostoru Hrvatske ide za dvostrukim standardima, nema kraja. Nema kraja. Dakle, oni pišu godinama, SOA, draga SOA, objasni mi, je li ovo istina ili nije. SOA uredno odgovara. Nitko na političkom prostoru, nitko u medijima, da zucne, je li to normalno. Jedini ko uporno, s podsmijehom otvara to pitanje prema oporbi, sam bio ja. Ne znam ništa, sada, jedan manje deset ili nije, ako ne kaže SOA. Ne znam. Za njih je to uporno. Nije sigurno da je sad jedan manje deset. Ako SOA kaže jedan manje deset, onda je to točno. Kad se mi, ad absurdu, poslužimo njihovim političkim alarmom, znate šta onda nastaje? E onda nastaje hrpetina komentara i u medijima i naravno političkih protivnika. Pazi ovo, da mi zlorabimo sudu. Da mi možda pretjeramo. Ne ide to. Točka na dvostruke standarde. Točka na lice. Tako i ovo. Zekanović je koji je pogriješio, ja se slažem, pretjerao, nije to trebao reći. Ali što Orešković izgovara o njemu, o nama, o vladi, o HDZ-u, saborskim zastupnicima, što nju ne prozovu za odgovornost. Evo, sve ovo što je SOA rekla, rekla je da nije istina, ova koristi svaki dan. Pazite, to nam koristi netko koji je glumatao hrvatskom političkom prostoru da je neovisna osoba na čelu neovisne institucije koja se zove Povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa. Sa ovoliko žuči, mržnje, agresije, laži, difamacija, primitivizma s kojim ona nastupa, ta reda nije nikad smjela biti predsjednica Povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa. Ta nije smjela kročiti u bilo što što se zove neovisna institucija. Ni ta mržnja nastala zadnjih par dana ili par godina. Ona se u njoj puha, kumulira godine. Nije to proces koji se u afektu događa. Ona je sramota, ona je realno sramota i postoji samo zato što su i ovi iz SDP-a, jer su nikakvi, uzeli zaruku i stavili na listu da skupe nešto malo glasova ljudi koji iz meni potpuno nepoznatog razloga daju njoj povjerenje nešto. Ja ne znam što. Kako je moguće da iko uopće za to glasi. Razumijete? Hrvatska javnost ne spada u krug saborskih zastupnika koji su u stanju izmaknuti zapadnu poziciju Hrvatske, NATO poziciju Hrvatske, EU poziciju Hrvatske za odlazak na istok. To je ono što će oni pokazati. Neće oni meni ništa naštiti. Dapače, oni će mi pomoć. Lijepit će mi etikete pro-ruskog stajališta dok su živi. I neće se moći od toga oprati. Kad prođe jedno vrijeme, kad se vidi što se ovdje događa, sad smo svi blizu. I ove sitne malverzacije s kojima se oni igraju, to je užas. Umjesto da imamo, evo to sam rekao jučer na sastanku HDZ-a, sad ću reći, sad me dobro slušam. Da ovo radi neko ko je predsjednik države, ovaj više mi nije otišao, on prestao biti predsjednik koji je došao tamo u državni arhiv, imam neko SDP-a, ali formalno još ne traje, politički i realno mi je uopće doživljeno kao predsjednik. Da ovo radi neko ko je iz HDZ-a, da ruši parlamentarnu demokraciju, da ruši ustavni sud, da ruši SOA, da ruši glavni stožer Hrvatske vojske, da ruši Hrvatski sabor. A mi bi imali takve demonstracije gore na Plenkovića. Oni bi probili ono klizište tamo što je sada, upali bi unutra i očerupali bi mu paune gore na Plenkovića. Da se ne uvrijede, ovo je figurativno, da se ne uvrijede prijatelji života. To bi se uvrijede. A ovdje ne. Ovo radi licimjerna ljevica. Može sve. Može sve.
Hrvatski politički i medijski prostor se sveo na to da licemjerna ljevica može sve. Znači, može nam jedan besprizorni Beljak doći na Markov trg i reći ove ovdje treba zapaliti na lomač. Bacit ban. To je okej. Okay. Nikome ništa. Da mi to radimo, pa to bi bilo strašno. Dakle, hrvatski političko-medijski prostor prepun dvostrukih standarda i licemjerja. A ovo što Milanović radi je da bude vrlo jasni, ideološki Hrvatska ili se na zapad ili se na istoku. Mi hoćemo na zapad, ona se uči na istoku. Ljudi, dobro mučnite s ovom glavom i na izborima, a ovi iz Sabora, bojim se da je to beznadna ekipa. To su, ja više ne znam što mi s njima možemo i ono normalno dogovoriti. Eto ga.